Hvala lijepo potpredsjedniče, uvaženi državni tajniče. Pa naravno da osobno pozdravljam ovakav zakonski prijedlog jer smatram da su svi pomaci i sva kvalitetnija rješenja po pitanju ove tematike dobrodošla i padaju na plodno tlo. Ovom prilikom želim naglasiti problematiku koja je često kočničar u razvoju osobito moga kraja. Riječ je zapravo o zemljišnim knjigama koje se nalaze van snage, odnosno o neusklađenosti zemljišno-knjižnih i katastarskih registara, odnosno podataka. Evo konkretno na području zemljišno-knjižnog odjela Ogulin sve do nedavno van snage je bilo čak 17 od 34 zemljišne knjige, znači okruglo 50%. Danas je ta situacija nešto bolja, ali još uvijek 12 zemljišnih knjiga van snage. I upravo ovakvo stanje na terenu nam otežava i koči kako gospodarski razvoj, tako i rast, jer kada se i pojave određeni investitori koji su spremni uložiti u razvoj bilo primarne poljoprivredne proizvodnje, bilo u određenu industrijsku proizvodnju i kada mogu birati između područja koji imaju riješene imovinsko-pravne odnose i onih koje nemaju kao što je kod nas to slučaj, uglavnom se odlučuju za one prve i naš kraj zaobilaze u širokom luku. Slična je situacija i sa lokalnim stanovništvom koje kada bilo da želi okrupniti svoja poljoprivredna nekakva područja za primarnu poljoprivrednu proizvodnju ili želi aplicirati prema nekakvim europskim fondovima, potporama ili poticajima nailazi na niz problema. Zato me konkretno zanimaju dvije stvari ako mi možete možda dati odgovor. U prvom redu postoji li definirana dinamika sređivanja zemljišnih knjiga, odnosno možemo li znati okvirno kada će doći do otvaranja, odnosno do osnivanja onih zemljišnih knjiga koje su trenutno van snage. Te drugo, sukladno tome, možete li nam reći također okvirno kada možemo očekivati sređivanje zemljišno-knjižnih i katastarskih podataka na onim područjima gdje su knjige na snazi? Hvala. Odgovor uvaženog tajnika Josipa Salapića. Hvala lijepo potpredsjedniče. Uvaženi zastupniče, mi pokušavamo ubrzati postupak u dinamici što u najkraćem mogućem vremenu. Mi ćemo do jeseni znati, ovo je prvo čitanje ovog prijedloga zakona, dakle ne radi se samo o tehnologijama koje želimo uvesti u postupak, nego se radi o ljudskim kapacitetima. Mi smo nažalost ograničeni financijskim sredstvima, pa da sada se pokrivamo sa sustavom zaposlenika unutar Ministarstva pravosuđa preraspoređivanjem ljudi koji rade u sustavu. Međutim, dakle, kada budemo imali kompletnu sliku financijske konstrukcije i naše želje da ovo što brzo do jeseni, do listopada imat ćemo konkretnije podatke, ali kažem, nama je sada zadatak da ovu 91 katastarsku općinu otvorimo, a ovi 77 koji su pokrenute ići će po sad postojećem zakonu jer ne možemo ove postupke započeti, dakle stavljati u ovaj novi zakonski prijedlog. Hvala lijepo.